planirano i poginulo je 15 ili 15 naših ljudi i neke lekcije su izvučene za kasnije i na njima su građene neke buduće pobjede, ali ovo je bila u stvari prva ozbiljnija, ambicioznija operacija nakon Sarajevskog primirja, dakle travanj 1992. godine, i nakon toga su uslijedile hrvatske pobjede. Ovo nažalost nije bila pobjeda, ali je vrijedno je pamćenja i vrijedno je da se o tome više govori, jer postoje neki događaj iz našeg rata koji su, nema ih puno, ali su nepravedno gurnuti u stranu. Operacija Baranja je jedan od njih. Zato sam danas ovdje. Ako se nazove Timo Rešković i ako govori hrvatski uz muskul fibri, onda može. Nevjerojatno je kako Plenkovića proganjaju njegove vlastite laži i deluzije koje prodaje kao mramorna gromada iz pjesma Tina Ujevića, se nadvije na njegovu šiju i proganjaju ga. Dakle, Timo Rešković je bio dobro rješenje, Plenković je podržao da nam nekakav nepoznati samozvanac za kojeg nitko nikad nije čuo, ne samo da nije bio na listi, nego potpuno nepoznata osoba, da dođe za premijera, onda se upinjao zajedno s drugim europarlamentarcima iz HDZ-a da se sačuva Tima Oreškovića, jer to je bila stabilnost vlasti. Ne možemo stvari gledati da je ono što je dobro za HDZ u tom trenutku nužno dobro i za Hrvatsku. Nekad je. Ne, nije nikad. Ali sad sigurno nije. Evo, to je to. Dakle, šta da vam kažem, čak i Ustavni sud, mislim, Šeparović, izjavio na onoj preskonferenciji da predsjednik Republike, koji po njemu ne može biti na listi, može, ali tako su odluku donijeli, šta će sad, oni imaju pečat, da može biti mandatar. Prema tome, ja ne znam, Plenković zapomaže, znam da kao da moli. Ja. Pretpostavljam, kad bi mu rekao da me lijepo zamoli, bi me lijepo zamolio da ne budem budući premijer, ali kasno je za to. Bio sam i namjeravam opet biti okupljanjem ljudi i borbom za... Danas je bilo nevjerojatno slušati kako čovjek govori da je HDZ borio protiv korupcije. Dakle, korupcija procvjetala u Hrvatskoj. Ja mislim da svaka pošast i svaka nevolja želi da se HDZ bori protiv nje, jer to je jamči procvat i bolju budućnost. Dakle, ako se bude borio protiv kuge ili kolere, garantirano će biti pandemija kuge. Isto tako i protiv korupcije. Hrvatska je zapala u zaista jednu tešku i neugodnu situaciju, u vrstu kaljuže, i skoro ništa nije dobro. Od mirovina, koje su prosto zanemarane i zapuštene su, mada je bilo mogućnosti da se to riješi. On ljudima govori i uvjerava ih da im je super. Tu se više ništa puno ne može dokazivati. Što je tu? Dakle, ljudi će vidjeti što je istina. Ovo je vlada koja je daleko najkorumpiranija u hrvatskoj novijoj povijesti, odnosno uopće u hrvatskoj povijesti. Uopće u hrvatskoj povijesti. U kojim su se te stvari, ajmo reći, tolerirale, je trajao neko vrijeme, međutim nikad. Dakle, izgleda da je nešto u toj organizaciji, u tom kartelu, toliko krivo projektirano, da ima tako pogrešne tvorničke postavke, da ne može raditi ispravno, ne može raditi pošteno. I ne može raditi efikasno. Jer Hrvatska je i dalje socijalni slučaj Europe, kupovna moć hrvatskih ljudi, osim jednog malog, uskog dijela uspješnijih i privilegiranih, je pala. Kupovna moć mirovina je pala, dakle to je inflacija pohlepe. Ja mislim da jedino u ovom dijelu Hrvatske imamo situaciju da ljudi iz inozemstva dolaze kupovati u Hrvatsku. I to dolaze Mađari iz ovog dijela Mađarske u Hrvatsku. Tamo je još gore, ali to je zbog njihove inflacije i forinta. Sve u Hrvatskoj ono što je skuplje nego u Italiji. To je problem i s time se netko treba pozabaviti. Netko treba donijeti odluke, barem se malo usredotočiti da se te mirovine izjednače s 50% plaće. Više nije realno. Ali Plenkovićevih 7,5 godina to je palo. A profiti firmi su rasli, prihodi države su rasli za skoro 50% nominalno.